Jovanović, poštovani gradonačelniče, gospodine Andro Krstulović Opara, poštovani župane, dragi Blaženko, poštovani ministre prometa, gospodine Butković, pozdravljam i ministra Fuchsa, te naše kolege saborske zastupnike koji su ovdje sa nama, sve vas predstavnike grada Splita i županije koji ste danas ovdje. Ovaj projekt kojeg danas počinje realizirati Državna lučka uprava u Splita koju vodi ravnatelj Mihanović promijenit će vizuru istočne obale. Napravit će iskorak koji je nužan za ovaj dio Splita. Riječ je o projektu kojeg je i inicirao ravnatelj Mihanović prije nekoliko godina, kojeg će sufinancirati sredstva iz fondova Europske unije, čak 36 milijuna kuna, 6 milijuna kuna iz državnog proračuna. Ono što je posebno važno, riječ je o projektu koji će se realizirati tijekom 2021. godine. Započet će radovi danas, a dovršit će se do kraja godine. Na ovaj način, s projektom koji se uklapa u razvojni master plan grada Splita, dobit će šansu i Splićani, a i svi njegovi gosti, brojni turisti, da u ovom dijelu grada imaju i bolji, i kvalitetniji, i konforniji pristup i zasigurno će biti poticaj daljnjem razvoju ovoga dijela grada. Naša je vlada, osobito u prvom mandatu, a nastavljamo i ovom, odlučila napraviti renesansu hrvatske obale. Do sada smo investirali 1,3 milijarde u različite projekte koji se odnose na infrastrukturu. Sve to pridonosi našoj pomorskoj orijentaciji, prometu, boljem povezivanju hrvatskih otoka i obale i stoga će upravo ovaj projekt biti jedan od emblematičnih projekata takvog pristupa politike Vlade Republike Hrvatske. Split kao grad kulture, grad baštine, sveučilišni grad, gospodarsko središte, turističko središte, zaslužuje da ova istočna obala bude njemu na ponos, da bude lijepa i ugodna svima koji će ovaj grad posjećivati. Čestitam svima koji su pridonijeli ovom projektu, arhitektima, projektantima koji su smislili ovaj projekt i naravno dajem poticaj izvođačima da cijeli projekt bude realiziran u roku i još jednom vidimo kolika je snaga i značaj hrvatskog članstva u Europskoj uniji. Čestitam svima i hvala vam na trudu da se realizira ovaj projekt koji mijenja vizuru istočne obale grada. Hvala. Hvala premijeru Andreju Plenkoviću i početak radova je od sada i službeno označen. Hvala i svima vama na sudjelovanju i podršci u ovom važnom projektu. Hvala još jednom i godan nastavak dana. Želim uz ovu našu buku što se ovdje sama one javlja, radnici će upaliti i označiti kako počinju radovi na veoma važnoj investiciji. Hvala vam još jednom.
Dragi kolege novinari, početak radovi se učinjeni, a premijer je ostavljeno složen za izjave. Vam se pripremite.